Hej ti, da ti, da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi? Udobno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. Pogledaj samo kako je divno nebo. Oblaci su posvuda. Znam da mnogi ljudi ne vole kišu i oblake, ali ja sam posebna, mada volim i sunce. I ne mogu se odlučiti šta mi je draži. Da li znaš da postoji posebni ljudi, posebne životinje, posebne biljke? Mislim da znam kako ću ti najlakše objasniti šta znači biti poseban i gdje se ta posebnost nalazi. Sada zatvori oči, jer ću ti ispričati priču o ružnom pačetu. Jednog sunčanog dana na mirnom seoskom imanju u gnjezu pored idiličnog jezera mama patka sjedila je na svojim jajima. Bila je vrlo uzbuđena i nestrpljiva da se njezini pačići izlegu. Nakon nekoliko dana, jedno po jedno, jaja su se počela otvarati. Iz njih su izlazili predivni mali pačići. Ti su tako lijepi, tako žuti, tako mekani, da mama patka nije mogla odoljeti, a da ih ne grli i ne mazi. Međutim, posljednje jaje bilo je veće od ostalih i mama patka je sa nestrpljenjem čekala svoje posljednje pače. Napokon iz njega je izašlo neobično veliko, nespretno pače, potpuno drugačije od ostalih. Umjesto mekog žutog perja imalo je sivo perje. Izgledalo je poprilično neugljedno. Mama patka je ostala u čudu kako se to moglo desiti. Zašto je ovo pače bilo sasvim drugačije od drugih? Vijest o sivom pačetu brzo se proširila po kokošincu, a zatim i po imanju. Svi su željeli vidjeti to malo sivo čutovište, jer kao što znaš kako se šire te priče, nikada nisu imale dozu umjerenosti. Počeli su ga ismijavati i nazivati ružnim pačetom. Mama patka ga je voljela kao i sve ostale pačiće, ali to nije spriječilo druge životinje da ga zadirkuju. Ružno pače je osjećalo bol i tugu zbog njihovih okrutnih riječi i ponašanja. Nikako nije uspijevalo steći prijatelje, jer niko nije želio da se druži sa ružnim pačetom. Čak su ga i braća i sestre smijavali i rugali mu se. Jednog dana, dok su se svi igrali u dvorištu, ružno pače više nije moglo podnijeti tu bol i odlučilo je otići. Lutalo je daleko od mami, od kokošinca, od doma, nadajući se da će pronaći mjesto gdje će biti prihvaćeno i gdje će imati puno prijatelja. Put ga je odveo do šume. Nadao se da će tu naći nekoga ko će ga voljeti baš takvog kakav jeste. Ali u šumi nije naišao na životinje dobrog srca. Sve životinje su ga odbacivale. Nije imalo kuda, pa je nastavilo putovati dalje. Lutalo je danima, mjesecima, te je na kraju došla zima. Sam je odbačen od svih, nije znao kuda dalje da kreni. Ružno pače je bilo usamljeno i promrzlo. Nedostajala mu je mama i porodica. Sanjao je topli dom i zagrljaj svojih najmilijih. Pošto nije imao izbora, odlučio se sakriti u trsci pored zamrznutog jezera. Drhteći, da li od zime ili pak od tuge. Dani su prolazili i konačno je stiglo proljeće. Ružno pače se veselilo novom rođenju prirode. Sve je cvjetalo i mirisalo. Životinje su se vraćale s juga. Neke od njih su pravile svoje domove.
Svi su bili veseli, pa je u tom duhu sreću osjećalo i ružno pače. No, jednog dana dok je lutalo oko jezera, ugledalo je skupinu predivnih bijelih ptica. Bili su to labudovi. Pače je bilo zadivljeno njihovom ljepotom i gracioznošću. Kroz glavu mu je prolazila misao kako bi bilo lijepo da je ono jedno od njih, da ima ono graciozno bijelo perje, taj dugi elegantni vrat. Tuga je obuzela njegovo srce. Međutim, dok je promatralo labudove, njegovu tugu je prekinuo jedan od njih. Dođi, pridruži nam se, reče bijeli labud. Ružno pače je bilo zbunjeno. Sav u nevjerici je pošao za labudom. U tom trenutku, kada se približio razigranom jezeru, vidio je da nešto nije u redu. Pokušao je pronaći odraz ružnog pačeta u vodi, ali ga nije bilo. Pogledao je malo bolje, međutim u vodi je stajao bijeli, graciozni labud, a ne ono malo sivo ružno pače koje nije bilo pače, već pravi mali labud. Njegovoj sreći nije bilo kraja. Napokon je pronašao svoju porodicu i ljude koji ne bježe od njega, niti ga ismijavaju. Više se nikad nije osjećao ružnim ili nepoželjnim. Stoga ne zaboravi da se pravi identitet krije duboko u srcu i ponekad se ne može odmah otkriti niti prepoznati. Ponekad je potrebno vrijeme da se otkrije tko smo istinu, tako i ljepota svih nas se krije duboko u našim srcima. Pa kada ti se nešto ne sviđa, zaviri u svoje srce, možda tamo postoji malo ljubavi i za to. Zanimljiva priča, zar ne? Da li znaš gdje stanuju velike želje malih ljudi?